ja sam evo, na osnovu nekih naših iskustava, na osnovu onoga što radimo do sada, što smo radili do sada, a, slučajno ili namjerno odabrao pet nekakvih stvari za koje očekujem da će biti trend u idućoj godini i ti pet stvari ćemo zapakirati određenu strategiju kako ih možete najbolje iskoristiti za sebe, svoj posao, svoj brand, svoje proizvode, usluge i tako dalje. Dakle, rekao sam da ih ima pet. I odmah na početku želim evo, par rečenica vezano za tu umjetnu inteligenciju. puno je stvari danas na internetu, puno priče ima na društvenim mrežama, posebno oko jednog alata koji se zove chat GPT. zvuči ko Golf, TDI, GTI, GTD, ne vam pojma. Jedan interesantan komad softvera, napravljen prije nekih mjeseci po dana, otprilike početkom, oko krajem 2022. godine, koji na vrlo konverzacijski način uh, rješava određene stvari, odnosno daje vam određene informacije koje je uh, Trenutno je down, ne radi već neko vrijeme, mi smo napravili akaunt odmah i mogu ga koristiti. I u komentar sam stavio, gdje sam najavio ovaj live, sam u komentar stavio, tražio sam da mi napiše esej priču o hrabrom uh, marketaru Ivici koji je pomogao lokalnim poduzetnika. I, interesantno je ispalo to ima puno stvari međutim nije to novo nije to potpuno novo ono što je novo isto što nije novo je to način na koji ljudi to prezentiraju a taj način je praktično idealan za modernog kupca u vremenu u kojem mi danas živimo dakle obećava velike važne rezultate brzo ih obećava bez ikakvog ili bez ikakvog truda ili sa malo truda i uz neko odobravanje okoline. Pa onda imate reklame koje kažu, e, ovo je taj, taj lik, koristeći AI, odnosno umjetnu inteligenciju, je napisao knjigu i zarađuje svaki dan. Onda imate aplikacije screenplay i tako dalje. I ljudi obećavaju praktično da ćete riješiti sve svoje probleme ako krenete sa tim novim trendom ili ako kupite to novo. Vidjeli smo toga kako god hoćete. U 2022. je bio na NFT, prije toga, kriptokorvenci razvorad. Ne bi ulazio dalje u tu temu, ne znam puno o toj temi, ali vidimo sami trendovi gore i dole. Ono što želim reći za ovakav softver za marketing je itekako koristan. Zašto? Zato što možete staviti jednu svoju reklamu u kojoj ste iz jednog ugla recimo, prezentirali svoj proizvod. Napisali ste što to je. I takvi softveri vam ja mogu dati recimo, pet, šest, sedam, osam uglova ili uvida na iste riječi, ali drugačije je napisano. Uh, oni sadržavaju određene marketičke formule. U Marketing klasnom grupi imate preko 35 formula za pisanje različitog sadržaja. I ukoliko date taj zadatak uh, na sadržaj koji već postoji, možete dobiti puno više verzija vašeg sadržaja za vašu komunikaciju i samim time je odličan navod. Međutim, sve što sam sada rekao ima dva uvjeta. Morate znati što radite i morate znati da li je rezultat toga što dobijete točan ili nije točan.